Evo današnjim danom vrijeme došašća. Znamo da se ovo vrijeme još naziva i advent, pa ćemo na mnogim mjestima, pogotovo putom medija ili trgovina, veletrgovina i tako dalje, itekako često čuti riječ advent, a vrlo rijetko čuti riječ došašće. I jedna i druga riječ znače isto. Advent je iz latinskoga, došašće iz hrvatskog jezika, ali mi u vjerskom smislu češće koristimo riječ došašće, ali ovi drugi u nekakvu javnom diskursu kao što je velesajam ili sajam, adventski sajam, advent u Zagrebu, advent u Beču, advent u Splitu, advent u Čapljini ili tako dalje. S time se želi reći da je tu svega i svačega pomiješano, jer u taj advent ulazi i onaj prodajni dio, ulazi i izložbeni dio, ulaze i koncerti, ulaze i gastronomski dio i turistička ponuda i tako dalje i tako dalje. Kada je riječ o došašću, onda isključivo tu vidimo onaj samo vjerski dio. I zato bi mi kao vjernici itekako u vremenu adventa trebali živjeti došašće. Evo onaj duhovni dio, da nas duhovnost prožima, da nas ono Božje prožima. Evanđelje koje smo upravo slušali donosi Isove riječi kada Isus sam govori kao što su u vrijeme Noino. Znamo iz Biblije, Noino vrijeme bilo je vrijeme, evo, kada su jeli, pili, ženili se, udavali, ali sve je to radio i Noa, sve je to radila i Noina obitelj. Ali Noa je opet u tom vremenu, kada se jelo, pilo, ženilo, udavalo, imao opet jednu dodatnu dimenziju, a to je dimenzija zajedništva, povezanosti s Bogom. Ovi drugi taj osjećaj nisu imali. Za njih je Bog bio stranac, nepoznat, dalek, nezanimljivim je bio. Ali Noa ozbiljno shvaća Boga i ozbiljno shvaća ono što mu Bog govori, ono što mu Bog poručuje, ono što Bog od njega traži. I evo, braćo i sestre, i ovo naše vrijeme jest kao vrijeme Noe. Jede se, pije se, izlazi se, hoda se, zabavlja se, provodi se, ženi se, udaje se. A nekada, vi stariji znate, u vrijeme došašća bile su zabranjene ženidbe. Nije bilo vjenčanja, pa čak i krštenja nije bilo. Da se naglasi, nije ovo vrijeme slavljenja, ovo je vrijeme priprave za slavlje. Međutim, danas su neki novi običaji, danas su neki novi načini života, ali se ne bi smjelo zaboraviti na ono bitno, na ono što došašće nosi u sebi, a to je da poput Noe i mi koji živimo u vremenu i jela i pića i svega onoga i potrebnoga, a često i nepotrebnoga, znamo držati se onoga bitnoga, a to je biti povezani s Bogom, slušati Božji glas, odgovoriti na Božji poziv. Vrijeme došašća dolazi, rekoh, sama riječ iz onoga dolaziti, doći, ići. I vidimo kako je to dinamično vrijeme. Nije neko statično da mi samo čekamo, nego je itekako dinamično. Za crkvu, za nas, kršćane, vjernike koji pripadamo Isusu, Isove učenike, znamo reći ovo je putujuća crkva. Imamo onu proslavljenu crkvu, ali mi smo putujuća crkva, mi smo u hodu. I ovaj psalam kojega smo slušali upravo o tom hodu govori kao i prvo čitanje, doći će Gospodin. Na kraju dana doći će Gospodin. Doći će Gospodin u hram svoj. Sve će se to dogoditi. Obradovah se kad mi rekoše, hajdemo u dom Gospodnji. Evo, taj pokret, taj duhovni pokret naš, očekuje se u ovo vrijeme došašća, ta jedna duhovna dinamika
da ne budemo zaokupljeni samo događajima ovoga svijeta, nego da jedan duhovni dinamizam, aktivnost, stalnu napetost razvijamo u svom životu. Na to Isus upozorava kada u evanđelju današnjemu slušamo njegove riječi. Pripravni budite, da vas ne zateče taj dan, budni budite. Na drugom mjestu ćemo čuti bdijte i molite. Evo, to je onaj bitni sadržaj ovoga vremena došašća, kada ćemo i kroz zornice, mise ili na druge načine izražavati ili bolje reći oplemenjivati svoju duhovnost, svoju povezanost s Bogom. Reći tijelu, nad tobom vlada duh i duh Božji treba vladati nad svima nama i voditi sve nas, biti u nama. Znamo da bi tijelo svojom inercijom ujutro željelo spavati malo dulje, odmarati se, ali ne, budimo se. Želimo još zamraka ustati, neke hladno, neke kiša, neke led, snijeg, što već je, i reći da idem biti s Bogom, idem krenuti u kuću Božju, obradovah se kad mi rekoše hajdemo u dom Gospodnji. Neka nas ta radost vodi kroz ove dane, kroz ove nedjelje došašća, kako bismo rasli kao Božji ljudi, rasli kao vjernici, rasli u iščekivanju Gospodina, u budnosti, jer Gospodin dolazi. To je neminovno, to je sigurno. Isus o tom govori da će u to vrijeme dvojica u polju biti, jedan će se uzeti, drugi ostaviti, dvije će mljeti u mlinu, jedna će se uzeti, druga ostaviti. Evo, vjernik je budan, zna, Gospodin je blizu, Gospodin dolazi. Mi iščekujemo njegov dolazak. I ne samo proslavu na Božić, nego iščekujemo na njegov konačni dolazak, naš konačni susret i pojedinačno i zajednički s Gospodinom. Gospodine, ništa te drugo ne želimo moliti, od tebe tražiti, nego daj nam da možemo ovo vrijeme došašća, blagoslovljeno vrijeme, živjeti tebi na slavu dok se onaj krug ne zatvori, dok se i krug našega života u konačnici ne zatvori. Ovaj adventski vijenac ovdje u obliku kruga to upravo predstavlja. Taj krug jest jedan zatvoreni svijet, ali u tom zatvorenom svijetu jest dinamično. Uvijek se nešto događa, nova svijeća se pali. Naš život jest jedan zatvoreni krug, ali u tom krugu našega života neka se pale one svijeće, ona svjetlost Božja, kako bismo mi bili oganj Božji u ovom svijetu danas. Amen. Hvaljen Isus i Marija.